Zdravo, ja sam Goran Ivanišević. Najsretniji dan u mom životu nije bio kada sam osvojio Wimbledon, a bome ni kada sam se oženio. Najsretniji dan u mom životu je bio kada sam uložio sve svoje pare u Hrvatsku lošu banku. Hrvatska loša banka. Zato se mi u Hrvatskoj lošoj banci brinemo ne samo za naše klijente, već i za naše zaposlenike. Preko 80% njihove plaće ide meni u džepu. Hrvatska loša banka. Što se mene tiče, servis je najvažniji. Hrvatska loša banka najbolje servisira svoje klijente. I zato Hrvatska loša banka. HLB, za one koji postižu.